Voljeno moje dijete, danas ti govorim s ljubavlju i ohrabrenjem. Sjeti se trenutka kad si prvi put naučio voziti bicikl. U početku bilo je mnogo padova, nesigurnosti i straha, no nisi odustao. Svaki put kad bi pao, ustao si, obrisao prašinu i pokušao ponovno. S vremenom stekao si sigurnost i slobodu koju nisi mogao ni zamisliti dok si se borio s ravnotežom. Tako je i u životu. Znam da se suočavaš s izazovima koji ti se ponekad čine nepremostivima, no kao što si naučio voziti bicikl kroz upornost i vjeru, tako ćeš i sada nadvladati svoje kušnje. Ja sam uvijek uz tebe, kao što je tvoj roditelj bio uz tebe, držeći bicikl dok nisi bio spreman samostalno voziti. Nemoj se bojati padova, jer svaki pad je prilika da se osnažiš i naučiš nešto novo. U svakom trenutku tvog života ja te podupirem, podižem te kada padneš i vodim te prema većim visinama. Vjeruj mi, kao što si vjerovao onima koji su te učili voziti bicikl. Moja ljubav i moja snaga su tvoji sigurni oslonci. Želim ti reći da su tvoje trenutne borbe dio većeg plana. Kao što je svaka vježba i svaki pad bio potreban da bi naučio voziti bicikl, tako i sada tvoje kušnje oblikuju tvoju snagu i karakter. Svaka teškoća koju prolaziš doprinosi tvom rastu i tvojoj sposobnosti da se nosiš s većim izazovima u budućnosti. Sjeti se i onih trenutaka kada si prvi put osjetio vjetar u kosi dok si sigurno vozio bicikl. Taj osjećaj slobode i radosti čeka i tebe u životu kad prevladaš trenutke prepreke. Samo nastavi s vjerom i hrabrošću. Ja sam uz tebe u svakom trenutku, spreman ti pružiti ruku i podići te kad god ti to bude potrebno. Neka te ovaj dan koji sam ti darovao podsjeti na tvoju unutarnju snagu i moju nepokolebljivu prisutnost. Budi hrabar, budi postojan i znaj da zajedno možemo prevladati sve prepreke. Sjeti se da sam ja tvoj vodič, tvoj zaštitnik i tvoj vječni prijatelj. Moja ljubav prema tebi je neizmjerna i ništa te ne može odvojiti od nje.